Pa riječ bi dala gospođi Martini Lipovac, ravnateljici Pučkog otvorenog učilišta. Evo, dopustite da vas sve srdačno pozdravim. Ne bih rekla da je prisutna trema, nego bih rekla da je veliko oduševljenje i zadovoljstvo što privodimo u biti ovaj projekt davno zamišljen kraju. On je nastao praktički prije COVID situacije, pandemije i bez obzira što je ona donijela dosta toga lošega, vjerujem da je nešto dobro u svemu tome što je ideja iznikla upravo u tim teškim vremenima. Hvala umjetnicima što su nam oslikali i ukrasili križni put koji ovdje postoji više od 270 godina, koji ne samo što ljudskim postupcima povezuje, znači crkvenu tradiciju, društvenu aktivnost u otoku Lošinju, ali znate, kad mi izvana, ja bez obzira što sam ovdje 22 godine, bez obzira što sam još pod navodnicima onaj forešt, uvijek sa divljenjem gledam taj otok i bez obzira što je on već na pola moj i što se ovdje osjećam doma, uvijek ću osjećat to poštovanje i zahvalu ljudima što se nikad nisam ovdje osjećala nedobrodošla. Pa evo, još jednom hvala svima što ste se odazvali, hvala umjetnicima što su nam poklonili svoje boje, svoje ideje u zadanoj temi, vjerujem da to nije bilo jednostavno. I eto, što reći nego riječ prepustiti onome koga će mi Marinela kasnije najaviti, to je moja kolegica u biti po struci, a evo, našli smo se upravo u nekom drugom projektu, u nekoj drugoj temi, uvijek nalazimo suglasje i hvala još jednom. Pozivam profesoricu Mirjanu Savinc, koja je stručna koordinatorica ove likovne kolonije, da nam uputi par lijepih riječi i svakako da nam predstavi umjetnike, da nam kaže nešto o ovim umjetničkim dijelima koji će sada, evo, od sada nadalje krasiti ovu našu kalvariju. Hvala vam. Evo, ja pozdravljam sve vas koji ste se okupili ovdje. Drago mi je da ste došli. Zahvaljujem se umjetnicima što su se odazvali i došli i napravili ove prekrasne slike koje će krasiti naše kapelice. Ja ću ih sad poimence prozvati, uručiti mi poklon od turističke zajednice. Evo i zahvaljujem se. Znači, akademski slikar Bruno Paladin iz Rijeke. Nasukao je prvu postaju. Evo, hvala Bruno. Bruno će odmah ostati jer je Domagoj Barić, isto akademski slikar iz Rijeke, nažalost nije mogao doći, pa će Bruno uzeti poklon za njega. Znači, Domagoj Barić ostaje kao i šestu i sedmu. I treći koji isto nije nažalost mogao doći, isto naš Riječanin, Darko Galić, on je ostao kao šestu i sedmu postaju, pa će Bruno iza njega uzeti poklon. Da, možda i zadrži. Sljedeći je Saša Gubjan iz Zagreba. On je ostao kao drugu i treću postaju. Mirjana Modrušan, ona je ostikala četvrtu i petu postaju. Jadranka Pausić, osmu i devetu. I Milan Stunja, 12. i 13. Evo, predstavila sam vam umjetnike, još jednom se zahvaljujem u svoje ime, u ime Pučkog otvorenog učilišta i grada, župe, župnika, i evo, šta da kažem, presretna sam zbog ovog događanja, hvala svima. Mirjana Modrušana sa Šlikarice iz Rakovice će samo reći par riječi u ime umjetnika. Dobar
Dobar dan svima, pozdravljam vas sve lijepo i izuzetno nam je drago što smo ovih dana i danas ovdje s vama i što ste nas tako lijepo primili, ugostili i što ste zadovoljni nama na kraju. Pozdravila bih naše organizatore Pučko otvoreno učilište Lošinj i našu dragu Mirjanu Savinc koja ima strpljenja i volje sve to posložiti, pozvati nas i koordinirati ovdje. Jako nam je lijepo ovdje i nadam se da ćete nas u nekim idućim projektima opet zvati jer eto, da uživamo mi i naravno vi u našim slikama. Hvala svima! Hvala našim umjetnicima. Hvala našim umjetnicima. Ja sam imala prilike ih jučer upoznat. To su sve divni, krasni ljudi. Mislim, stvarno potrudili su se maksimalno i ove naše slike su preljepe. Ne bih znala reći koja mi je ljepša, onako, kad gledam. U ovom trenutku pozvala bi gospođu Madinu Budinić, koja